Boże, Twój dodir, Twój pogled ljubavi. Gospode, Tvoje haljine dodiruju usne moje. Ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ljubim te, ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ja ljubim te. Kriste, Tvoja riječ, Tvoj dodir liječi me. Ljubav koju nudiš, koju daje, beskrajna je. Ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ljubim te, ma ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ljubim te, ja trebam te i trebam te, trebam te, ja trebam te, ja trebam te i trebam te, trebam te, ja trebam te. Ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ljubim te, ja ljubim te, ljubim te, ljubim te, ja ljubim te, Isuse. Thank you.
divno Isuse, večeras biti s tobom. Divno je biti u svjetlu. Tamo gdje si ti, tamo je svjetlo. Tama uzmiče. Tu je radost, mir, opuštenost. Tamo je zdravlje. Ti si naše zdravlje, Isuse. Hvala ti, Isuse, što si večeras skupio nas ovdje. Istina, Isuse, uvijek nas je malo, ali Isuse, ti si od 12 apostola zapalio svijet. I nas pozivaš večeras da budemo ovdje, da pustimo za sve, sve svoje brige, napetosti, nezadovoljstva, da ništa vanjsko nije ovdje. Mi i ti, oči u oči. Dva srca, jedno najveće na svijetu i naša srca, mala, podijeljena, ranjena, tužna, ali srca koja vapi za zagrljajem, srca koja želi toplinu, želi tebe, Isuse. Kad pričamo o ljubavi, mislimo na tebe, Isuse. Kad pričamo o domu, mislimo na tebe. Ti si naš dom. Ti si naš put. Ti si, Isuse, sve naše. Zato ti hvala, Gospodine, što je večeras si tu, što si uvijek vjeran, vjeran svojoj riječi. Ti si rekao, neću vas ostaviti siročad, ja sam s vama u sve dane do sušetka svijeta. To su tvoje riječi, su se vječne uklesane u zemlju. I evo, ti si ispunio obećanje, Gospodine, s nama si. Molim te, Isuse, sad otvori srca naša. Otvori svako ovdje srce koje je došlo tebi, Isuse, tebi. Jer te ljubi, jer želite. Želi s tobom graditi život. Uzalud se muče graditelji, ako nema tebe, Isuse. Uzalud i ovaj svijet traži, trči. Ako tebe nema, sve je uzalud. To je ko kula od karata. To je ko ona kula babilonska koja se srušila. Mi smo ovdje, Isuse, da gradimo s tobom. Evo, Isuse, dođi. Dođi sad, Isuse, dobrodošao u naša srca. Otvorena su ti, Isuse. Sjedi, Isuse, budi s nama. Ljubimo te, Isuse.
Otvori oči mog srca, otvori Gospode ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Otvori oči mog srca, otvori Gospode ti, želim te vidjeti, ma želim te vidjeti, da vidim tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti izli ljubav na nas, molimo sveti, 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 da vidim tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti izli ljubav na nas, dok pjevamo sveti, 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 želim te vidjeti. I otvori oči mog srca, otvori Gospode ti, ma želim te vidjeti, ma želim te vidjeti. Otvori oči mog srca, otvori Gospode ti, i želim te vidjeti, i želim te vidjeti, da vidim tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti izli ljubav na nas, pjevamo sveti, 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 da vidim tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, izli ljubav na nas, pjevamo sveti, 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 i sveti, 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 želim te vidjeti. Želim te vidjeti. Uništi sa sve prepreke i uđi u moje srce. Tvoj pogled, Gospodine, sad vidi kako smo mi jadni, iskupljeni, nezadovoljni, nesretni. Ti si, Isuse, došao na zemlju da potražiš izgubljeno. Rodio si se u krilu čiste djevice. Svjetlo je došlo na svijet. Ali kaže Ivan, ljudi su više ljubili tamu, jer im djela bija uzla. Ne treba se nikad niko tebe bojati, Isuse, ni najveći grešnik. Izložit se tebi, doći pred tebe. Dao si nam slobodu, Isuse, najljepši dar. A mi se često, Isuse, u toj svojoj slobodi zatvorimo, pobjegnemo. Da ti želiš da se otvorimo, da ti priđemo, dođemo, ti pričamo.
ti obožavaš slušat kad mi tebi govorimo. To je tebi melodija najljepša. Kako deveta simfonija. To je simfonija najljepša tebi. Dođi, kad ti dođe čovjek, tvoje dijete, pa kao i roditelj. Kad mnođe dijete pa mu priča svoj dan, sve mu ispriča. Evo to samo sad treba preslikati na Boga i On to voli. I On voli da mu kažemo, volim te Isuse, ljubim te. Kao što i mi to volimo da čujemo. To su riječi koje liječe i nas. Jer što više Isusu pričamo, donosimo mu sebe, to smo zdraviji, sposobniji da hodamo. O moj gospodine, divim ti se kako možeš s nama. Kako možeš s ovim čovjekom, tvrdoglavim čovjekom, ponosnim čovjekom, oholim čovjekom. Kako možeš na kraj izići? Koliko te samo taj čovjek današnji ranjava? A ti se rodio da bi se mi nanovo rodili iz vode i Duha Svetoga. Sada si ostao s nama. Evo, pred nama si. Ima li išta ljepše nego biti pred svojim Bogom u stavu poklonstva, u stavu klanjanja, u stavu slavljenja? Da, tu smo da slavimo tebe večeras, Isuse. Tu smo, Isuse, ti kažemo da si ti centar našega života, da bez tebe ništa ne postoji. Ništa, Isuse, bez tebe ne cvate, ne traste. Ti si taj pastir, vječni pastir, koji nikad ne napušta svoga stada, koji ostaje s nama. Evo, ve naše dane poslao si nam pastiricu, Gospu. 40 godina majka neumorno poziva da se vratimo, obratimo, da molimo, da ljubimo. Koliko smo se odazvali, Isuse, samo ti to znaš. Hvala ti, Gospodine, što sad naša srca otvaraš. Osjećamo tu milinu i ljepotu tvog dodira. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Liječi nas, iscijeljuj nas, oslobađa nas večeras, Isuse. U svih sila koje su nas zavezale, molim te, Isuse, dođi. Zora dolazi, zovu žetve velike. Tko je taj koji daće ti snage da mu nosiš plodove? Nova zora dolazi, zovu žetve velike. Tko je ta koji daće ti snage da mu nosiš plodove? Prva ljubav opet te zove, da ti krila podigne. Prva ljubav opet te zove, da joj piješ iz vore. Bravo
opet te zovem, da ti krila podigne. Prva ljubav opet te zovem, da joj piješ iz vore. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. I prva ljubav opet te zove, da ti krila podigne. Prva ljubav opet te zove, da joj piješ iz vore. Prva ljubav opet te zove, da ti krila podigne. Prva ljubav opet te zove, da joj piješ iz vore. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. Uzmi mir ako trebaš dođi, umoran žedan dođi, ne moraš ništa činiti. Prva ljubav opet te zove, da ti krila podigne. Prva ljubav opet te zove, da joj piješ iz vore. Da joj piješ iz vore. Gospodine, onoj ženi iz Evanđelja koja ti se približila i suzama oprala noge, rekao si: mnogo ti se oprašta jer mnogo ljubiš. Potom je, gospodine, tko malo ljubi, malo mu se oprašta. Ti su se vidiš našu ljubav. Toplo, hladno. Tako bi to mogli reći. Često posustanemo. Sjednemo, odmaramo se. Nema odmora u ljubavi. Ljubav je uvijek aktivna, djelatna. E
Isuse, čim nahrupe kušnje, teškoće, problemi, padnemo bezvoljnost i pitamo se, pa dobro, zašto meni, Isuse? Meni, eto koji te ljubim. Prvo, Isus samo zna koliko ga ljubimo. A drugo, dragi moji, to zapamtite, Bog koga ljubi, ne daj mu ruže, nego trnje, po trnju. Da, tu i tamo doći će neka ruža, progrijat će sunce, ali većinom Bog svoje koje voli tako provodi. Na zemlji trnje, ali u nebu, u nebu su ruže spremljene za pobjednike. Za one koji su shvatili da ovaj život nije vječan. Da ova zemlja, drage moje, nije naša zemlja. Možete se to shvatiti da ova zemlja nije naša zemlja. Da je to očeva zemlja. To je Bog nam darovao. Sve što vidite, Bog darovao. I rijeke, i šume, i sve. I dao je čovjeku da bude gospodar. Međutim, mi smo postali najamnici, gospodine. I sam vidiš koliko je danas nepravde. Kako je danas malo ljubavi. Malo se tebe, Isuse, ljubi. A kad se malo ljubi Isusa, onda, naravno, nešto drugo uzuzma prostor. To je svijet. Svijet koji je tako danas nametljiv. Svijet koji propagira sva božanstva. I mi često padnemo. Kako su mi zanimljivi, dragi Bože, evo, jedan primjer, sutra je, mislim da je sutra dan D u Fisu, to vam je jeftino, jeftinije nešto, svi će poletiti, tako da se besplatno dijeli. To će biti sutra puno, puno, puno. A ja se pitam, o Isuse, kako tako ne dolaze tebi ovdje? Ništa ne moraš platiti. Besplatno. Ne treba ni maska. Treba ništa. Kako tebi tako ne hrlimo, gospodine? Zar nije svaka nedelja dan D? Ili svaki četvrtak ili petak ili svaki dan? Eto, toliko ljubavi našo je prema Isusu. Mi ćemo radije odabrati otići tamo, lutat, lunjat, gužvat se, a ne doći Isusu, svom Isusu, koji nam daje sve, daje sebe. Ovaj svijet ne može dat, neće moći kad dat to što Isus daje. Isus daje slobodu, daje krila, daje radost, daje mir. Tko to može dati, dragi moji? Nitko. Zato Isuse, hvala ti. Hvala ti što nas razumiješ. Hvala ti što nas iskreno suđiš ova na prvu. Čekaš, strpljiv si. Čekaš ti dođemo, priđemo. Da pokoliko godina ti čekaj. Očekao si Mariju Magdalenu toliko, toliko godina. A onda nam postala tvoja ratnica. Evo to želiš od nas. To smo tvoje ratnici. Da se borimo za tebe. Ali najprije svojim životom. Pa Mario, evo ti znaš, majko, kako ljubiti Isusa najbolje. Pomozi nam. Nauči nas, majko, kako ljubiti, kako se otvarati, kako slušati Isusa i kako mu omiliti. Bože, za malo mira, molim te Bože, za malo sreće,
Molim te Bože, u ovoj noći stazom svjetla ti me vodi. Vodi me Bože, zvjezdanom stazom. Vodi me Bože, sunčanom stranom. Vodi me Bože, u luku spasa, da tamo nađem vječni mir. Sve brige svoje tebi dajem, jer samo ti radost daješ. Primio Bože molitvu moju, sve boli moje, život moj. Primio Bože molitvu moju, sve boli moje, život moj. Još jednom Bože, u tišini hrama, u sjeni svijeća, ponizno te molim. Dolinom suza, prati me Bože, jedina nado i jedini spam. Idemo zajedno. Sve brige svoje tebi dajem, jer samo ti radost daješ. Primio Bože molitvu moju, sve boli moje, život moj. Primio Bože molitvu moju, sve boli moje, život moj. Primio Bože molitvu moju, sve boli moje, život da Isuse primi. Primi Isuse, evo nas, ovakvi kakvi jesmo. Mi smo ti se smotani, doista. Tvrdoglavi, nekad uporni u svome, ne odustajemo lako. Slomi nas, Isuse, a onda nas miri u sebi. Jer ti si mir, mir, pravi mir, daje Krist Gospodin. I doista je tako. Dajemo ti svoje boli, teškoće, probleme, križeve, sve i se to što je u nama, sve ti predajemo, ti to dobro vidiš.
Tko može razumjeti čovjeka nego ti? Zato što ga savršeno ljubiš. Kad ljubiš, onda razumiješ. Pa hvala ti, Isuse, što si doista, doista uvijek tu. Molimo im se večeras i za one koji su udaljeni od tebe, koji te ne ljube. Da su oni koji su ogrezli u alkoholu, kocki, kladionicama. Da su oni se koji su bogopsovači, Bože, kako se danas psuje kod nas, već mala djeca. Naravno, koga će čuti nekad od roditelja, kako se danas vrijeđa, Bože, ime pogrđuje. A Bog čeka, strpljiv, opominje. Evo, i ovo zadnje što se događa 2 godine je opomena. Još to znak ljubavi, djeco, vratite se meni. Pa i se vrate se oni koji su daleko od tebe. Evo, molimo oče za njih. Gospod, draga, stavljamo i sad tvoje ruke. Evo, stavljamo svu mladež od obitelji, našu djecu. Daj da svate preko svojih roditelja, naravno, da nema izvan Isusa spasenja. Da nema izvan crkve spasenja. Je tu Isus, tu sakrament. Tu dolazimo, klanjamo se, molimo, slušamo Božu riječ. Evo Isuse, molim te, dotakni, potakni svakoga da dolazi više tebi. Osvetom vremenu, teškom vremenu, pozovi Gospodina na duhovna zvanja i u časne sestre i u svećenike, Gospodine, ti blagoslovi se naše zborove, naše trećare, frmaše, ministrante, vijeća, gospodarstvenike, oni koji vode općinu, Gospodine, oni koji rade, zaposlenike, i su da te blagoslivljamo jedan druge. Danas je samo proklinjanje, žalopojke, znam i razumiješ ti to, ali ti hoćeš da blagoslivljamo. Kad blagoslivljaš, i ti postaješ blagoslov. Pa Isuse, sad predajemo sebe, naše unutra, ono, iznesi. Izvuci iz nas, Isuse, sve ono što sad negativno, daj da tvoja riječ stoluje u nama. Snaga u imenu Isu, sva je snaga u imenu Isu, sva je snaga u imenu Isus, da slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Sva je snaga u imenu Isu. Sva je snaga u imenu Isu. Sva je snaga u imenu Isus. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Evo vojska ustaje. Evo vojska ustaje. Pa evo vojska ustaje. Da
slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. I ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. Ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. Ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. Ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. Ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. I sva je snaga u imenu Isu. Sva je snaga u imenu Isu. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Hvala ti, Isuse, što si večeras lomio okove, lance u nama. Hvala ti, Isuse. Ti si tako divan, sučutan i milosrdan. Želimo, Isuse, biti poput tebe. Zato si rekao, molite. Molite i dobit ćete. Evo ga. To je recept. Tražite, naći ćete, propisan. Su kad propiše liječnik, pa ideš u ljekarnu uzeti tablete, ne znam ja, tako Isus propisao. Molite, tražite, kucajte. Evo, tri. Na jednom listu tri rečenice, tri lijeka. Pa Isuse, daj da nikad ne ustanemo od molitve i tebe. Pomozena majko na tom putu, ti si vječno molila, vječno ljubila, upijala si ono što Isus govori. Evo, majko, mi smo večeras bili ovdje o malo vremena s tvojim sinom i ti si tu s nama, naravno, jer kada je tvoj sin, tu si ti, čitao nebo. Pomozena majko, evo čuj, i one molitve koje možda se stidimo kazat, iznesi svom sinu. Na koncu, majko, molimo za bolesne. Evo, sve više i više bolesnih, sve više depresivnih, zaustavljenih. Majko, moli svog sina da i njima progrije sunce. Molimo za našu malu Anu, Vitu, jednu Lorenu. Evo, za sve one koji su sad na jednu Ružicu koja je na respiratoru, našeg Dominika koji je u kući oporavlja se, i sve one, Gospodine, koji traže molitve, i sve one koji će liječiti se ovih dana, pa, Gospodine,
iscijeli nas, ozdravih Isuse. Evo molimo i za roditelje naše Lorene i Dorijana, daj im snage i sve nositi svoj križ, da vide da si ti tu na križu s njima zajedno. I sa oni koji pate i trpe, Gospodine, ti iscijeli ih večeras. Evo našu Martinu isto, i sve Isu stavljam, da mu se že sjetima i puno, evo, svi koji pišu, evo, stavljam i ovdje predate, ti znaš ko Isu. Hvala ti, Gospodine, što si ovdje, hvala ti na ovoj večeri, večeri ljubavi. Srcu, majko, mjesta ima za me, kada posve sama ostanem. Ti me tako dobro, sve razumiješ, svaku suzu moju poznaješ. Utjeha mi tvoja, uvijek budi nadu, raspjeva mi dušu umornu. Za mene si zvijezda, što ne zalazi, i u tamnoj noći vodilja. Kao ti, Mario, tješiti želim ja. Kao ti, Mario, ljubiti želim ja. Christe eleison, Kyrie eleison, Gospodin s vama, neka vas večeras sve blagoslovi, neka vas iscijeli, ozdravi, neka vam podari mir duši, tijelu, svemogući Bog s našom dragom nebeskom majkom, kraljicom mira, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u miru Božijem. Ne ostavi nas nigdar, blagoslovi nas vigdar, budi s nama svaki čas. Isu spasitelju naš, slavno.
Evo, sutra je petak, dan kad naravno postimo. Postićemo sutra na gospodine nakane, naravno vi, opet ponavljam, stalno stavite i svoje nakane koje god imate. Sutra ovdje u 6:30 bit će nakon mise čašćenja, či klanjanje, čašćenje Isusova križa, a sljedeći tjedan klanjanje i četvrtak i petak u 18:30, laku noć.